A evo idemo dalje sada sa našim programom. Najavljujem našu drugu današnju govornicu, gospođu Petru Reiner iz Uprave za znanost i tehnologiju Ministarstvu znanosti, obrazovanja i mladih, koja će vam ukratko predstaviti mogućnost sudjelovanja u sklopu sufinanciranog partnerstva u području klastera 2, Europsko partnerstvo za otpornu kulturnu baštinu ili ti Resilient Cultural Heritage. Petra, izvolite. Odlično. Evo ovako, znači ja ću ukratko, samo da ovo malo pomaknem, predstaviti sudjelovanje u sklopu sufinanciranog partnerstva u području klastera 2. Riječ je o Europskom partnerstvu za otpornu kulturnu baštinu, Resilient Cultural Heritage, kojim je pristupilo Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih. Inače, da se predstavim još jednom, ja sam Petra Ranjer iz Ministarstva Uprave za znanost i tehnologiju. Za početak bih ukratko nešto rekla o samim partnerstvima. Dakle, što su zapravo europska partnerstva? To su ključni strateški instrumenti programa Obzor Europa i Europskog istraživačkog prostora kojima se omogućuje neka dugoročna suradnja među različitim partnerima Europske unije, ali i šire. Njihova je specifičnost u tome što sudjeluje zaista veliki broj dionika koji su se obvezali zajednički podržati određene istraživačke aktivnosti u okviru neke zajedničke inicijative ili vizije. Svakako partnerstva moraju doprinijeti postizanju političkih prioriteta Europske unije, dakle moraju biti s njima usklađeni, primjerice Europski zeleni plan, Europska digitalna strategija. Tko mogu biti dionici? Dakle, mogu biti privatni i javni partneri iz područja industrije, zatim sveučilišta, istraživačke organizacije, instituti, javna tijela, organizacije civilnog društva, zaklade i druge pravne osobe. Što se tiče ciljeva partnerstava, dakle, njihov općeniti cilj je postići neke zajedničke ciljeve, dakle, koji bi bili zajednički svim organizacijama, odnosno partnerima, a koji se ne mogu postići na neki drugi način u okviru programa Obzor Europa, dakle, koji se ne mogu postići drugim aktivnostima i tu se zapravo nastoji izbjeći dupliciranje napora, znači da se ista stvar, odnosno isti cilj postiže na dva različita načina. Također, ona zapravo omogućuju koncentraciju resursa, znanja i vještina kako bi se rješavali neki globalni izazovi. Time se nastoje jačati istraživanje i inovacije, a općenito isto tako pridonose razvoju konkurentnosti i održivosti Europske unije. Također, nastoji se prevladati time fragmentacija u istraživanju i svakako moraju biti usklađena sa nacionalnim strategijama. Što se tiče financiranja, one zapravo zauzimaju značajan udio proračuna Obzor Europa, otprilike 25%. I njihova specifičnost je kombinacija financiranja, što znači da partneri koji sudjeluju u konzorciju moraju svakako sudjelovati dijelom u sufinanciranju, a djelomično to sufinancira Europska komisija sa u dogovorenom iznosu, otprilike to je između 25 do 50%. I ono što je također važno za partnerstvo je da se zapravo ona provode kroz objavu javnih poziva na koje se potom institucije mogu prijaviti svojim prijedlozima projekata i onda se ti prijedlozi odabiru za financiranje. Što se tiče aktivnosti koje mogu biti financirane, one su zaista razne, primjerice istraživanje, razvoj inovacija, proizvoda, usluga, nabava opreme, širenje tržišta, komunikacijske i diseminacijske aktivnosti. Dakle, to je širi spektar aktivnosti. Postoje također 3 modela partnerstava. To su partnerstva za zajedničke programe, institucionalizirana partnerstva i nama u ovom slučaju važna su sufinancirana partnerstva. Ta su partnerstva zapravo neki zajednički program, dakle istraživačko-inovacijski, koji ima unaprijed utvrđene ciljeve, ključne pokazatelje uspješnosti i očekivane učinke, odnosno rezultate. I zapravo ih provode partneri koji su se obvezali, dakle, na financijske doprinose ili na doprinose u naravi, primjerice rad osoblja, neki pružanje nekih podataka, opreme. Što se tiče ovog našeg partnerstva, dakle partnerstva za otpornu kulturnu baštinu, dakle riječ je o sufinanciranom partnerstvu. Ono će trajati između 7 do 10 godina i svake godine će biti objava, dakle očekuje se objava zajedničkog poziva na dostavu projektnog prijedloga i ono što je tu sad posebno bitno je da će prvi zajednički poziv u kojem će sudjelovati Republika Hrvatska biti objavljen u 3. ili 4. kvartalu ove godine, znači još ne znamo točan datum, ali svakako pratite na portalu Obzor Europa gdje će taj datum biti objavljen.
Općeniti cilj ovog partnerstva je očuvati i zaštititi bogato kulturno-povijesno nasljeđe, znači materijalnu i nematerijalnu kulturnu baštinu, te jačati njihovu otpornost na klimatske promjene. Znači tu je iznimno važna ova poveznica sa klimatskim promjenama koje utječu na kulturnu baštinu i zapravo nastojat će riješiti izazove poput propadanja baštine, nastale štete, krađa, konflikata, isto tako izmijenjenih društvenih vrijednosti i tako dalje. I to je iznimno važno isto održati tu neku ravnotežu, dakle da ta baština bude pristupačna, dostupna, dakle očuvana za buduće generacije, ali da se istovremeno poštuju kulturne specifičnosti. Evo tu nešto o malo konkretnim ciljevima. Dakle, prije svega tu se radi dakle, o jednoj interdisciplinarnoj znanstvenoj suradnji između društveno-humanističkih znanosti koje se bave područjem kulturnog nasljeđa i s tim područjem dakle, koji se bavi područjem klimatskih istraživanja. Dakle, cilj je isto tako stvaranje novih znanja radi održivog očuvanja kulturne baštine, također promicanje inovacija za prilagodbu klimatskim promjenama, razvoj usklađene metodologije kako bi se dobili pouzdani podaci o kulturnom nasljeđu, isto tako nastojanje da se ono dugoročno može pratiti, uključivanje nasljeđa u temeljnu legislativu, te jačanje suradnje između zemalja i regija, a ne samo znači usredotočavanje na neke pojedinačne manje regije kako bi se na taj način zapravo ublažila fragmentacija. Sami prijedlozi projekata, dakle, moraju udovoljavati određenim kriterijima, dakle, prije svega oni moraju biti u skladu s političkim ciljevima Europske unije u području kulture i okoliša. Dakle, moraju biti orijentirani prema naporima prema boljem razumijevanju i ograničavanju učinaka trostruke planetarne krize, dakle, moraju pokušati riješiti određene probleme. Isto tako moraju imati naglasak na otpornosti, a aktivnosti mogu uključivati interdisciplinarna istraživanja, strateško predviđanje, pilot living labs ili provedbu strije. Evo, hvala vam na pažnji. Za sva detaljnije informacije možete se obratiti na mail koordinacija.obzoreuropa@mzom.hr, a informacije možete isto tako pratiti na portalu Obzor Europa. Hvala još jednom. Evo, zahvaljujem Petri na izlaganju i svakako kako je gospođa Reiner istaknula, aktivno pratite našu stranicu nacionalnog portala Obzor Europa i naravno naš elektronički vjesnik za klaster 2 u kojem ćemo objaviti sve relevantne informacije na vrijeme o objavi ovog poziva.